sa cjelovitim prijedlogom demografske strategije u proteklom mandatu, a također smo i predložili cjelovitu demografsku strategiju u svome programu. U tom smislu, kao ključne demografske mjere mogu izdvojiti jedinstven dječji doplatak, jer smatramo da svako dijete jednako vrijedi i da je sadašnji sustav dječjih doplataka, koji se vode kao jedan oblik porezne olakšice, izrazito nepravedan, a pogotovo je nepravedan prema onima sa slabijim primanjima, jer oni imaju tada i slabije, odnosno manje, porezno rasterećenje. Mi želimo uvesti jedinstveni dječji doplatak koji će dobiti svako dijete u Republici Hrvatskoj. Također želimo upogoniti 20.000 državnih nekretnina koje bi se po određenim kriterijima davale upravo mladim obiteljima. Isto tako predlažemo da i bake i djedovi koji često preuzimaju skrb za djecu s obzirom da su roditelji primorani ranije se vratiti na tržište rada, a znamo da mjesta u vrtiću nema dovoljno, da i oni mogu koristiti roditeljski dopust i za to konačno i primati plaću, da im društvo prizna taj njihov doprinos u visini 70% proračunske osnovice. Predviđamo i da se majke koje mogu i ostati 3 godine s djecom vrate ako žele i nakon 1 godine na tržište rada, da ne bi imale toliku pauzu u radu, ali da onda mogu nastaviti primati naknadu u visini 70% proračunske osnovice. Ovo je samo dio mjera koje predlažemo kako bismo izašli u susret mladim obiteljima i kako bismo konačno pokazali da upravo demografija mora biti u fokusu svake odgovorne politike, jer kao što je svima dobro poznato, bez djece nema ni gospodarske budućnosti Hrvatske.